deseci ubistava. Planirali su ih strani agenti na njemačkoj teritoriji. Smrskali su mu lobanju. Ja sam ga pronašao, ali mu nisam prepoznao lice. Vjerovatno najduža nerazjašnjena serija ubistava u Njemačkoj nakon Drugog svjetskog rata. Na njemačkoj teritoriji se vodio rat. Bio je to napad na našu suverenost. Jugoslovenski državni teror uz znanje Njemaca. Politika prljavih ruku. Nalogodavci su se dugo osjećali sigurnima. Špil, to je bila igra. Međutim, bivši šefovi tajnih službi sada su po prvi put u lisicama. Bivši jugoslovenski obavještajci pred sudom u Minhenu. Sada bi moglo početi razjašnjavanje jednog od najkrvavijih poglavlja njemačke posljeratne historije. Kafić u Minhenu. Ovo je Robert Zagajski. Prije je često dolazio ovamo. Odrastao je nedaleko odavde. Ovdje se prisjeća svog djetinjstva i kratkog vremena koje je proveo s ocem. Još se sjećam kako me na skijanju na vodi čitav dan tjerao dok napokon nisam čvrsto stajao na skijama. Njemu je bilo zabavno, a i meni. To su naravno lijepe stvari. Tako nešto vam je potrebno u životu i to se ne zaboravlja. Otac i njegov sin Robert, 70-ih godina. Te snimke s njim, uspomene sa ljetovanja i tako dalje, to mi je nevjerovatno važno. To vas naprosto izgrađuje. To je bilo zapravo najljepše razdoblje u mom životu. Robert je odrastao u Bavarskoj. Roditelji su mu bili doseljenici iz Hrvatske. Imao je bezbrižno djetinjstvo. Međutim, sreća je kratko trajala. Otac je ubijen 1983. Januar 2014. Minhenska zračna luka. Hrvatska je Njemačkoj izručila bivšeg šefa jugoslovenskih i hrvatskih tajnih službi Josipa Perkovića. Ima li ovaj čovjek ikakve veze s ubistvom oca Roberta Zagajskog i drugim atentatima? U roditeljskom stanu. S mlađim bratom Georgom. Kada su zajedno, često razgovaraju o ocu. Sjećaš li se još nekih trenutaka? I o jednoj večeri, godine 1983. Zatim me je još zamolio da podgrijem jelo, a poslije večere je još tražio da skuvam čaj. Čaj, međutim, nije popio. Otac Zagajski iznenada je izašao iz stana. A ta šoljica čaja je ostala da stoji dok majka nije došla kući. I tada je još uvijek stajala. Predgrađe Minhena. Na ovom polju jedan je prolaznik pronašao oca u ranim jutarnjim satima. Dakle, ovdje je prije sada već više od 30 godina ubijen moj otac. Kada dođem na ovo mjesto, uvijek se pitam je li patio te noći, koga je ovamo doveo, koga je ubio i hoće li to ubistvo ikada biti razjašnjeno. Tako da je ovo mjesto za mene simbol patnje. Robertu Zagajskom bilo je 17 godina kada je ostao bez oca.
Okolnosti ubistva i danas su nerazjašnjene. Sigurno je samo jedno. Hrvatski iseljenik Đuro Zagajski ubijen je u dobi od 43 godine. Policija je tada do samog kraja bila nemoćna. Imate osjećaj da se to nikada neće razjasniti. München, grad u kojem su počinjena mnoga zlodjela iz vjerovatno najdužeg nerazjašnjenog niza ubistava u Njemačkoj. Godina 1968. nedaleko od glavne željezničke stanice. U uredu redakcije jednog hrvatskog disidentskog časopisa likvidirana su trojica muškaraca. Usred bijela dana. Krvave su to godine za Hrvate u njemačkom egzilu. Ein anderer Staat. Druga država čini ili nalaže ubistva svojih protivnika na našoj teritoriji. To je bilo nedopustivo, ali šta smo trebali učiniti? Imali smo samo žrtve. Do sada nismo imali počinioce. Oni su se po pravilu uvijek uspijevali vratiti u Jugoslaviju. Bivša socijalistička država u vrijeme hladnog rata obračunavala se s protivnicima režima. U zapadnom Berlinu ili u gradovima poput Stuttgarta i Frankfurta, u mjestima s velikim brojem hrvatskih iseljenika. Do kraja 80-ih godina bilo je oko 30 žrtava. Podzemni rat u Njemačkoj. Između Jugoslavije i hrvatskih protivnika režima, koji su se također radikalizirali. Jedna od važnijih ličnosti bio je otac Roberta Zagajskog. Bio je suosnivač organizacije Hrvatski revolucionarni pokret. Robert vjeruje kako je njegov otac u noći kada je ubijen krenuo ovamo. Skupina je planirala akciju. Iza ove kapije očev prijatelj je tada imao salon automobila, a u jednoj od tih prostorija moj otac čuvao sve svoje materijale, propagandni materijal, dakle antikomunističke spise i slično. Planirali su i nekoliko, oprezno ću to formulirati, napada eksplozivnim napravama. U Jugoslaviji, gdje mnogo Nijemaca provodi godišnji odmor i troši novac. U turističkim centrima na zabačenim mjestima preko noći, kako ne bi neko nastradao. Namjera je bila bombama preplašiti turiste kako bi država ostvarila manje prihoda i kako bi uzdrmali režim. Bilo je to mnogo prije nego što se Jugoslavija zaista raspala. Planovi skupine oko Zagajskog dospjeli su pod lupu njemačke policije, koja je pokrenula istragu zbog posjedovanja eksploziva i udruženog terorističkog poduhvata. Es gab Widerstände. Sasvim sigurno je bilo otpora i među Hrvatima. Bilo je i onih koji su htjeli primijeniti nasilje. To je jasno i dokazano. Od kraja 60-ih godina u Njemačku je došlo na stotine hiljada jugoslovenskih gastarbajtera. Privlačilo ih je njemačko tržište rada. Svi koji su došli iz tih zemalja, bilo da je riječ o izbjeglicama ili radnicima, naravno, načelno nisu bili zadovoljni sistemom u kojem su tada živjeli ili morali živjeti, jer u protivnom ne bi ni došli. Mnogi od njih bili su antikomunisti, a bilo je i mnogo proustaški orijentiranih pristaša lidera hrvatskih fašista iz Drugog svjetskog rata, Ante Pavelića, kojeg je podržavala nacistička Njemačka.
Tito, kasnije predsjednik Jugoslavije, i njegovi partizani u Drugom svjetskom ratu su se žestoko borili protiv Pavelićevih ustaša. Otpor nacizmu imao je veliki utjecaj na njega i bio je traumatiziran činjenicom da su Hrvati uz pomoć nacista osnovali vlastitu državu i borili se protiv njega. To nikada nije zaboravio i zato se rat nastavio. Protiv protivnika u egzilu, kao što su bili neki Hrvati. Osnivač Jugoslavije, Tito, pritom nije pravio razliku između fašista i demokratske opozicije. Protiv svih njih Jugoslavija se borila željeznom pesnicom. Jedan metak. Kalibra 7,65. Donedavno je bio u glavi Luke Kraljevića iza desnog oka, puna tri desetljeća. This is sure. Teško je ovako, bez svjetla. One, licht. Prije je bio ugostitelj u blizini Augsburga. Tom životu došao je kraj u decembru 1983. Mislio sam kako bi bilo bolje da sam mrtav nego da je ovako. Te večeri Luka Kraljević oslijepio. Bio je ugostitelj i zatvarao je svoj lokal. Vani pod prozorom bila je mračna sjena. Metak je ušao sa lijeve strane i ostao ovdje. Počinitelji nikada nisu pronađeni. Luka Kraljević od tada želi samo jedno. Ništa drugo osim pravde. Ništa drugo. Robert Zagajski, bivšeg ugostitelja, poznaje od djetinjstva. Luka Kraljević i njegov otac bili su dobri prijatelji. Jedan cilj bio im je zajednički, nezavisna Hrvatska. Tri desetljeća nakon atentata osmislili su plan. Sin čiji je otac ubijen i čovjek koji je izgubio vid. Odlučili su sami pronaći počinitelje i nalogodavce niza atentata u kojima su toliki hrvatski emigranti izgubili živote. Godina je 1983. Luka Kraljević na minhenskom groblju Waldfriedhof. Nedugo zatim i na njega je izvršen atentat. U sanduku je još jedan njegov istomišljenik, Stjepan Đureković. 80. godina bio je direktor INE, čovjek iz srca komunističkog sistema. Đureković je međutim pisao kritičke eseje i knjige o socijalističkom režimu. Pobjegao je u Njemačku i zatim ih objavio. Smatrao sam da je u opasnosti, pa sam mu tako i rekao. Da su jugoslovenski agenti zainteresovani za njegovu likvidaciju. Imali su dovoljno novca, dovoljno vremena i ubice koje će ga ubiti. U julu 1983. Đureković je došao u jednu garažu, zapravo tajnu štampariju, kako bi ostavio svoj manuskript. Ubice su ga već čekale tamo. Meci ga pogađaju u desnu ruku i nadlaktice. Kada je pokušao pobjeći, dva puta je ustrijeljen u leđa. Nakon što je pao, počinitelji su mu smrskali lobanju.
Sve to dogodilo se u Wolfratshausenu, kraj Minhena. Ubrzo nakon ubistva, Đurekovićev sin Damir posjetio je mjesto zločina. Kasnije je i sam umro pod nerazjašnjenim okolnostima. Doduše, ne bojim se, ali u velikoj sam opasnosti jer sa sigurnošću znam da tajne službe sada žele ubiti i mene kako bi spriječile moju borbu za slobodu. Jednoga dana, u martu, Robert Zagajski naputuje za Zagreb. Ondje želi doznati više o ubistvu svog oca. Razlog je to što već desetljećima, ne bih rekao svakodnevno, ali nekoliko puta sedmično, ne mogu normalno spavati jer stalno razmišljam o tome. Jer moj otac ipak nije umro prirodnom smrću, on je praktično likvidiran. Bilo bi jednostavno jako lijepo kada bih imao ili dobio unutarnji mir, kada bi se to jednom ili uskoro moglo okončati. Zagreb. Nakon dugog čekanja dobio je uvid u Hrvatski državni arhiv. Nadam se da ću pronaći dosijeje koji će me odvesti do očevih ubica, dakle imena koja se spominju, imena ljudi koji su ga špionirali, eventualno imena ljudi koji su dobili nalog da ga likvidiraju i naravno nalogodavce koji su u pozadini vukli konce. Nada se da će pronaći dosijeje svoga oca. Istovremeno, u Zagrebu se jedan čovjek bori protiv svog izručenja Njemačkoj. Zdravko Mustač, bivši šef UDBA. Mustač je godinama bio jedan od glavnih ljudi za borbu protiv stranih protivnika režima. Navodno je jedan od nalogodavaca ubistva Stjepana Đurekovića u bavarskoj garaži. Nakon sati provedenih u arhivu, Robert Zagajski pregledao je dosije svoga oca. Posljednja stranica uvijek ima potpis Zdravka Mustača. Mustač je igrao ključnu ulogu i u ovome slučaju. Osim toga, Robert Zagajski doznao je kako su bliski prijatelji njegovog oca bili špijuni. Čitava okolina bila ih je puna. Teško je riječima opisati koliko je tu bilo špijuniranja. Protiv njegovog oca i njegovih istomišljenika, jugoslovenske tajne službe borile su se svim sredstvima. Ljudi imaju pravo na bol, ali u politici jednostavno postoje stvari koje su takve kakve jesu, a naš je glavni interes u to vrijeme bio da pronađemo način kako bi se u Europi smirila napetost u odnosima sa Sovjetskim savezom. Hladni rat u Europi. Naoružani do zuba, istok i zapad stoje jedan nasupro drugom. Njemačke socijaldemokrate nastoje pronaći izlaz iz konfrontacije dvaju blokova. Nova politika prema istoku se vodi i uz Titovu pomoć. Tadašnji kancelar Willy Brandt nastojao je pridobiti jugoslovenskog predsjednika. Pitanje rušenja zida bila je stvar koja je za nas bilo veoma dominantno pitanje, posebno u odnosu prema Jugoslaviji, ali i prema Rumuniji. I tu smo onda morali napraviti neke ustupke. Titova Jugoslavija kolebala se između istoka i zapada. Prijem sa svim počastima Savezne Republike Njemačke. Willy Brandt i komunistički vođa. Prijateljstvo kao temelj političkog koncepta povezivanja Jugoslavije sa Zapadom.
Jugoslaviju se kao autoritarnu državu moglo kritikovati jednako kao i DDR, Poljsku ili Republike Sovjetskog Saveza, ali bili smo suzdržani. Imali smo obzira prema Jugoslaviji. Jugoslaviju smo štedjeli jer smo je trebali. Njemačka je jugoslovenski režim podržavala kreditima. Početkom 70. godina iz Bona su u Beograd stizale stotine miliona maraka. Jugoslovenski režim u međuvremenu je razradio tajnu državnu direktivu za specijalni rat. Tajne službe dobile su ovlaštenja za progon pripadnika opozicije u inostranstvu. Potpis Josip Broz Tito. Jugoslavija je stvorila veliku mrežu špijuna. Agenata koji prate i prisluškuju hrvatske iseljenike bilo je po cijeloj Njemačkoj. Susret s bivšim špijunom. Ovaj čovjek iz Würzburga godinama je špijunirao hrvatske emigrante. Njemačka je u principu bila uvučena u rat, da to nije znala. Agenti uhode protivnike jugoslovenskog režima u Njemačkoj. Danonoćno. U tajnim spisima detaljni izvještaji o potencijalnim žrtvama, protokoli kretanja, skice zgrada, ko je gdje i kada boravio, KGB-ovske metode. Aktivnosti tajnih agenata koordinirali su jugoslovenski konzulati u Njemačkoj. Konzulati su zapravo bili štabovi za vodeće ljude mreže agenata u određenim operativnim područjima. Naredbe su pristizale iz svih jugoslovenskih republika te iz glavnog grada bivše države, Beograda. Elitni agenti, njihov zadatak, državni teror prema protivnicima režima. Jedan od njih bio je i Božidar Spasić, koji je bio zadužen za psihološko podrivanje. Prvi put je javno progovorio na njemačkoj televiziji. Ja sam se, recimo, odem u kancelariju noću u 2 sata, u moju kancelariju kneza Miloša, i počnem da okrećem brojeve svih emigranata koje sam imao. I budim ih. Jesi čuo da je ubijen ovaj, jesi čuo da je ubijen onaj? Meni su, na primjer, također prijetili nekoliko puta. Zvali su telefonom i rekli mi da će me ubiti. Oba su puta, dakle, 2 puta nazvali moju suprugu, a ne mene. UDBA je sastavljala popise smrti i minuciozno pripremala ubistva. Mi smo organizirali, a takvi kriminalci, oni su nam bili najpogodniji. Naprosto davali bismo im lažnu putnu ispravu, obezbeđivali oružje, obezbeđivali logističku neku podršku da će proći granicu bez problema i na taj način oni su pristajali na te operacije sa zadovoljstvom. Na nišanu su bili i otac Roberta Zagajskog te Luka Kraljević. Oni su likvidirani i to su jako teški teroristi bili. Robert Zagajski i Luka Kraljević otišli su na mjesto na kojem je ugostitelj izgubio vid. Selo Untertürheim u Bavarskoj provinciji. Policijski dosijeji pokazuju kako su jugoslovenski agenti i ovdje bili aktivni. Meta im je bila kuća u kojoj je nekada bio lokal Luke Kraljevića. UDBA-ine ubice namjeravale su ga likvidirati. Prvi atentat na tebe, gdje je to ono bilo kada su ušli preko krova? Je li to bilo iza kuće? Sjećaš li se?
Moram se koncentrirati. Ja sam pet puta namesu. Mine se pet puta. Napadi su punili medijske naslove širom Njemačke. Multinacionalna Jugoslavija svoje unutrašnje napetosti očito rješava u inostranstvu, najradije na njemačkom tlu. Počinitelj je ušao u spavaću sobu. Superenim pištoljem prisilio je Kraljevića da pređe u dnevnu. On je vukao na jednu, a ja na drugu stranu. U tom trenutku kroz vrata je ispalio 4 metka. Mislio sam da mi je dijete pogođeno i prekrio sam se pokrivačem. Otvorio vrata, držeći pokrivač, i tu je stajao on sa pištoljem uperenim prema meni. Bacio sam se na njega, uhvatio ga i ovdje smo se borili. Bilo je to ovdje. Previše je to za Luku Kraljevića. Ajmo na jedno piće. Moramo napraviti kratku pauzu. Sjednemo tam po ovoga, možeš onda ja? Ima li tu ugosti? Ima tu vani ovoga. Nakon neuspjelog atentata u spavačoj sobi, počinitelji bježe u panici. Preko bavarskih pokrajinskih cesta jure nazad na autocestu A8. Na ulazu u Zusmarhausen čine veliku grešku. Ponekad se desi takve amaterske stvari. Olako shvaćen posao. A, to će onda završiti. On je do sada završavao 100 akcija. To je tako, tako se dogodi. Plaćene ubice su potpuno zaboravile pravila tajne službe. Stale su na prvom odmorištu na autocesti i bacili oružje u grmlje. Svaki izvršilac te operacije ima zadatak da pištolj baci u vodu, reku, da ga uništi na drugi način. Tako da smo mi došli u veoma neprijatnu situaciju. Pištolji su pronađeni. Za njemačku policiju ovo je jedan od najvažnijih tragova u nekoliko godina. Trgovac iz Austrije prodao ih je jednoj jugoslovenskoj kompaniji, Universale. Platila ih je firma Paravan iz Vaduza u Lihtenštajnu. Primalac, Beograd, Ministarstvo unutrašnjih poslova. I da je, mi smo onda, kako bi se izvukli iz neprijatnosti. Naime, Nijemci od Beograda traže informacije. Odgovor preko Interpola glasio je kako su pištolji ukradeni iz ministarstva tokom nemira na Kosovu. Pokušaj zataškavanja. I onda smo izmislili da je taj pištolj poslat na Kosovo u jednom kamionu, a tamo su u stvari bile neke puščetine, kakav pištolj. I onda je to pronađeno kao neki razlog da se, znači to je obična izmišljotina. Njemačkim institucijama je još tada bilo jasno kako iza mnogih ubistava u Njemačkoj stoje jugoslovenske tajne službe. Međutim, istrage su uvijek bile bez uspjeha. Sve dok se nakon nekoliko desetljeća nisu pojavili novi dokazi o ubistvu u garaži u Wolfratshausenu. Godine 2008. jedan je počinitelj zbog sudjelovanja u tom ubistvu osuđen na doživotnu kaznu. Taj hrvatski emigrant je izdao Stjepana Đurekovića. Trenutno je iza rešetaka u bavarskom Landsbergu. Kaže kako je žrtvovan zbog zaštite drugih, a angažirao ga je jedan visoko rangirani agent. Ja sam čuo puno o toj službi i kad sam već... Kad je gospodin Perković došao kod mene, kad je uspostavio kontakt sa mnom, mislio sam da više nema izlaska. Josip Perković. Ime je to koje se svugdje spominje. Perković je bio doušnikov nadređeni. Njemački istražitelji tražili su ga od 2005. godine uz nalog za hapšenje i nagradu od 12.000 eura. Godinama je živio u Hrvatskoj, siguran od izručenja.
Perković je kao slobodan čovjek dao intervju u januaru 2014. Bivši obavještajac po prvi put je potvrdio kako je u Njemačku slao mnoge špijune i agente. Puno. Zvao sam ga uvijek iz javne govornice i to iz Minhena. Pošto sam ja živio u manjem mjestu, pa u slučaju nekakvog prisluškivanja to bi bilo opasno. Zvao sam ga iz Minhena i sastajali smo se jednom do dva puta godišnje kad sam ja išao. Tema razgovora bio je i Stjepan Đureković, koji je kasnije ubijen u garaži u Wolfratshausenu. On je radio dok je bio u Hrvatskoj sa bendem, zato je pobjegao. To je razlog da je pobjegao. I zaista, bivši direktor INA-e Đureković Nijemcima je slao informacije iz Hrvatske. Ovo dokazuje i jedan od izvještaja u dosijeu. Njemačka tajna služba BND 1983. je od policije tražila da zaštiti Đurekovića, smatrajući kako je on u velikoj opasnosti. Je li njegova smrtna presuda u tom trenutku već bila donesena? Njemačko pravosuđe vjeruje da jeste. Čovjek koji danas sjedi u zatvoru navodno je svom šefu Perkoviću predao ključ garaže, ključ mjesta zločina. Ne, ne. Sa ubojstvima nemam nikakvu vezu. Davno sam rekao, sa ubojstvom Đurekovića apsolutno nikakav dodir. Nemam kao niti dodir sa bilo čijom smrću. Njemački istražitelji tvrde da je ovo laž. Povećali su pritisak na Perkovića i druge elitne agente. Prvi juli 2013. Hrvatska slavi pristupanje Evropskoj uniji. No, ispod površine ključa žestoki spor. Samo tri dana prije proslave donesena je zakonska odredba o odgodi primjene naloga za hapšenje izdatih unutar Evropske unije. Nalozi za hapšenje u Hrvatskoj su trebali važiti samo za kaznena djela počinjena nakon 2002. Time bi stara obavještajna garda i dalje ostala zaštićena. Njemačke vlasti nagađaju kako je posrijedi i nešto gore. Hrvatski predsjednik i vlada možda štite bivše agente jer znaju previše neugodnih istina o hrvatskoj političkoj eliti. Otkad ja radim od 70. godine do danas, nisam upotrijebio niti jedan podatak koji bi nekog kompromitirao. Hoću li nekad morat? Ne znam. Pritisak iz Brisela bio je prevelik i Hrvatska popušta. Januar 2014. Aerodrom München. Josip Perković je izručen. Trenutak je to koji su njemački istražitelji godinama čekali. Vlada i predsjednik u Zagrebu o svemu šute i mjesecima odbijaju dati intervju. Njemačko državno tužilaštvo pak vodi istragu zbog 13 atentata na hrvatske emigrante koje su počinili pripadnici tajnih službi. Većina osumnjičenih je na slobodi. Jedan od njih je i ovaj čovjek, Ivan Lasić. Tragovi vode u Bosnu i Hercegovinu. Lasić navodno živi u selu Užarići, u ovoj kući. Na oprezu smo. Navodno je pod oružanom zaštitom. Bivši agent i danas je dobro umrežen. Naposljetku smo ga pronašli u kupovini. Izaći van bilo bi preopasno. Još jedan čovjek kojeg Njemačka godinama traži zbog ubistva uz visoku nagradu. Odlazi u vozilu. No, osumnjičeni ne žive samo izvan Njemačke. Robert Zagajski uputio se u Fürth,
kraj Nürnberga. Posjetit će tajanstvenog čovjeka. Otkako je pregledao dosije u Zagrebu, Robert Zagajski je uvjeren kako je taj agent trebao ubiti njegovog oca. Taj čovjek, odnosno taj gospodin, je apsolutno zlata vrijedan. Ima informacije koje su sveobuhvatne. Elitni špijun. Ime Milan, prezime Dorić. Pseudonim Hanzi. U njegovim dosijeima špijunski izvještaji, računi, lažni dokumenti. Jugoslovenska tajna služba opskrbila ga je čitavim arsenalom oružja. Hanzijeve informacije temelj su iscrpnih izvještaja. U njima se stalno pojavljuju tri imena: Đuro Zagajski, Luka Kraljević i Stjepan Đureković. Hanzi ih je špijunirao uoči atentata. Robert Zagajski od njega želi objašnjenje. U Fürthu, kraj Nürnberga. Moje ime je Zagajski Robert. Ja, ja sam sin od Đure Zagajskog, od pokojnoga. Bivši agent pušta Roberta Zagajskog gore. Ubrzo zatim i nas. Teško je to reći ovdje pred njegovim sinom. Niko nije ubijen, a da je bio nedužan. To kaže čovjek koji je pod pseudonimom Hanzi godinama špijunirao oca Roberta Zagajskog i druge. U redu, ja sam njegovog oca dobro poznavao. Dolazio je kod mene i uvijek mi je donosio dokumente i druge stvari. Vi ste Hanzi? Da. I u tom izvještaju koji se temelji na Hanzijevim informacijama iznosite podatke o ocu Roberta Zagajskog neposredno prije nego što je ubijen. Da, ko? Ja? Vi ste prenijeli informacije. To nije tačno. Ali tako ovdje piše. Pa ja mogu napisati šta god oni hoće. Kako sam to mogao učiniti ako nisam bio u kontaktu sa Zagajskim? On je dolazio samo kao gost. Upravo ste rekli da ste ga dobro poznavali. Da, poznavao jer je dolazio kod mene u gostionicu, jeli su i pili i išli dalje. Taj nije bio kod nas. Ne znam ko je to sastavio, ne znam ko je to napisao. Jeste li dobili ovo oružje? Ne. Spremite to i idite kući. Radio sam za svakakve službe, ne stidim se toga, ponosan sam na to. Hanzi, dvostruki agent. I zaista, izvještavao je i za Njemački savezni ured za zaštitu ustavnog poretka, a do informacija je dolazio preko njemačke tajne službe. To bilo dobro za nas jer smo i mi dobijali to sve što smo hteli. Vlasti dviju zemalja bile su u bliskim kontaktima. Pripadnici njemačke policije 80-ih su se godina redovno sastajali s jugoslovenskim obavještajcima u ekskluzivnom beogradskom hotelu Metropol. Ja sam manje više pred svaki susret na toj razini pripremao najnovije podatke koji su razmjenjivani obostrano. Njemačka strana je davala, da tako kažem, jugoslavenskoj strani. Jugoslavenska strana davala je podatke određenim osobama.
Te kontakte njemačke vlasti nisu htjele komentirati. Međutim, političari su naravno sve znali. Na tim sastancima sigurnosnih službi se naravno vrlo intenzivno razgovaralo o tim djelima. Obrada najduže nerazjašnjene serije ubistava u Njemačkoj počela je tek nekoliko desetljeća kasnije. April 2014. Aerodrom u Minhenu. Sada će tamo iza doći jedna. Mala je. E ta. Ovo je važan dan za Roberta Zagajskog. U avionu je čovjek koji je odigrao možda ključnu ulogu u ubistvu njegovog oca. Drugo izručenje iz Zagreba. Nakon dugogodišnjeg natezanja, njemačkoj policiji predat je i posljednji jugoslovenski šef tajnih službi, Zdravko Mustač. On je sve potpisivao. Osjećaj je super. Po prvi put nakon nekoliko desetljeća postoji šansa. Ludnica. Šansa da se razriješi ova serija ubistava koja je bez presedana u novijoj njemačkoj historiji.